najteže, znači, djecu smo već trenirali u univerzalnoj školi, hokej nam je bilo nešto sa strane i tako počeli smo se skupljati, naši kumovi, rođaci i prijatelji, skupilo se nas 20-25 seniora i onda smo shvatili da ako ne napravimo omladinski pogon da nećemo imati zalog za budućnost i tako smo krenuli sa djecom, imamo sada i 30-ak djece. U međuvremenu smo ušli u sve moguće saveze, organizirali razne turnire i natjecanja, bili na raspolaganju savezu, savez isto bio i nama na raspolaganju. Na kraju smo dobili koncesiju na gradski prostor, sad uređujemo 250 kvadrata gdje ćemo napraviti jedan jako dobar clubhouse i prostorije za treniranje, te smo dobili 2 igrališta rukometnih dimenzija dole u Splitu, tako da sad ćemo pokriti sa hokej travnjakom, tako da možemo pomoći i drugim ljudima da otvore svoje hokej klubove i da svi zajedno gledamo u istom smjeru i da hokej u Hrvatskoj postane veći od šaha. Hvala.